Jedna istina neshvatljiva ljudskom umu. Bog poznaje svakoga od nas i zove nas po imenu. Kako je moguće da je to točno? Pita se ateist ili kršćanin koji je to samo po imenu. Čovjek uvijek pokušava ograničiti svemoć Božje ljubavi. Čudno, ali istinito. Čovjek teži k tome da učini Boga poput sebe, ali Bog želi učiniti čovjeka poput sebe. Čovječanstvo nije bezlična masa, kako misle oni koji slijede Marksovu ideologiju, već je obitelj Oca koji je na nebesima. Svaki čovjek koji se rađa Božje je stvorenje i ne rađa se slučajno, već je željeno i ljubljeno od Boga. To je evanđelje koje nam je Isus objavio riječju i životom. Poslanje crkve, a stoga i svakog kršćanina, je da nastavi naučavati evanđelje Isusa Krista. Svaki čovjek koji počne upoznavati i vršiti evanđelje uzrok je velike radosti na zemlji, a posebno na nebu. Svijest da je ljubljen i blagoslovljen od Boga u čovjeku rađa životnu radost. Zato kad me neki čovjek zamoli da započnemo put upoznavanja kršćanskog otajstva, moje se srce raduje. Jedan spašeni donijeće spasenje drugom čovjeku. Mene ne zanima mnoštvo. Zadovoljan sam ako me i samo jedan čovjek sluša kad govorim o Bogu. Isus voli biti u društvu grešnika, ne kako bi bio kao oni, već kako bi se oni, slušajući njegovu riječ, obratili. Amen. Aleluja.